Slogovi. Audio dnevnik. Pozdrav svima, dobrodošli u 14. epizodu. Danas je petak i trebala je zapravo biti 15. epizoda, jer je 14. objavljena u ponedjeljak. Kako sam upotrijebio dio pjesme Jedan dan bez nje, Đorđa Balaševića, video je zapravo kršio autorsko pravo, što je prijavila stranica Đorđe Balašević, te je YouTube uklonio moj video. Tu temu od ponedjeljka obradit ću neki drugi put. Ovo je bio jedan svakako nenamjeran nesporazum, a kad već govorimo o nesporazumima, onda ću i nastaviti o njima, pa će tako danas biti tema nesporazumi nagluhih i gluhih osoba. Zašto netko izgubi sluh? Ima puno razloga, ima puno dijagnoza o kojima ja neću govoriti jer nisam liječnik i latinski mi nije materinji jezik. Ono što ipak znam, jer sam i sam u toj skupini gluhih, odnosno nagluhih, jest da svi imamo tu nesretnu naviku da krivo razumijemo ljude oko sebe. To nerazumijevanje ima izvor također u puno stvari. Ima ljudi čija nam boja glasa ne odgovara, ma kako god da govorili. I mi ih jednostavno ne razumijemo. To je tako. To je karma ili što već. Ima ljudi koji govore tiho, pa ih onda mi čujemo, a opet ne razumijemo. Kad se dogodi nekakva takva situacija gdje nešto krivo razumijemo, može biti neugodno nama, može biti neugodno i onome tko nam govori. Pogotovo ako ta osoba nije stalno s nama i ne zna koliko i na koji način čujemo. Ljudi griješe kad misle da će pojačavanjem govora povećati i našu razinu razumijevanja. Treba zapravo govoriti sporije, razgovjetnije, pa će se onda dogoditi taj klik razumijevanja koji se nije dogodio odmah. Naravno, ovo je općenito rečeno. U pojedinačnim slučajevima može biti da nijedan način neće biti od koristi. Budući da smo svi, kako bi se ono reklo, krvavi ispod kože, onda tako i mi gluhi ljudi imamo jednu neobičnu sposobnost, a to je da reagiramo na nešto što je rečeno, bez obzira što smo to krivo razumjeli. Mi to u tom trenutku ne moramo znati, nego naprotiv, možemo biti uvjereni da smo sasvim dobro razumjeli i onda reagiramo u skladu s tim. A takve situacije, pogotovo kad se razotkriju, mogu biti smiješne. Ali prije svega, važno je reći da će se sve neugodne situacije lakše riješiti ako je gluha osoba spremna priznati da je gluha, pa samim tim spremna je priznati da krivo razumije ili da može krivo razumjeti i tražiti da se određeni pojam ili rečenica ponovi. Vjerojatno bi se mogao napisati poduži roman o tim situacijama kada su gluhi i nagluhi nešto krivo razumjeli. Ja imam puno takvih događaja, sigurno se nekih ne mogu ni sjetiti. Oni su ispravljeni prijateljima, tako da su mi ponovili, slovkali kad je trebalo, ili u najgorem slučaju napisali Brajevim pismom kako se nešto izgovara, pa bih ja shvatio nakon što bih to pročitao. Iz škole se sjećam da nisam iz prve razumio
ime Stalin, nego sam mislio da je to Sanjin. A onda kad su mi ponovili, napravio sam malu modifikaciju, tako da više nije bio Sanjin, nego Stanjin. Nakon puno vike i galame, shvatio sam da je to Stalin. Mogu zaroniti i u još dublju povijest, pa se sjetiti Matije Korvina. Dakle, taj Korvin mi je zadavao problem, pa je u mojim bilješkama dugo bio Kordin. Pretplati se. Pretplati slogovi, pretplati slogovi, pretplati slogovi, pretplati slogovi, pretplati slogovi. Pitao sam i druge gluhe osobe da mi kažu neke svoje nesporazume koje su doživjeli, a koji bi se mogli protumačiti onako na zabavan način. Pitala me kolegica, kako je beba? Odgovorio sam, deda. Deda je umro. Ima jedna pobožna pjesma koja se zove Hosana tebi. Bila je jedna osoba koja je krivo razumjela, pa je mislila da se govori o pjesmi koja se zove Kosa na tebi. Svi oko mene slušali su grupu Guns N' Roses. Stalno su govorili Guns i ovo, Guns i ono. Pitala sam ih jedan put kakvi su to žganci koje svi slušaju. Neki su imali nesporazum, krivo razumijevanje, dakle, pojma noćni leptir, pa su tako zaključili da se radi o voćnom leptiru. Kolegica je došla na posao i rekla mi, imam nove hlače. Odgovorila sam, ne vidim, gdje su ti kolači. Pogledala me, zar nisi rekla da imaš kolače? Čudila sam se. Dakle, mogu zaključiti da se nesporazumi događaju s pojmovima koje rijetko čujemo ili ih prvi put čujemo, usvajamo ih. Ja slušam osim ušima i na neki način mentalno. Dakle, pokušavam pretpostaviti što može biti rečeno nakon riječi koji sam dobro razumio. I tako, pretpostavka može biti pogrešna. Dakako da ima ljudi koji su manje vješti u pretpostavljanju od nekih drugih. A vještina pretpostavljanja dolazi s godinama, s puno slušanja različitih ljudi, pa rekao bih i puno čitanja knjiga, pa se onda tako može naučiti, usvojiti način i razina dijaloga između likova. Kao neki završni zaključak mogao bi biti ljudima koji dobro čuju da imaju razumijevanja prema nagluhima i gluhima, a gluhima i nagluhima opet mogu poručiti da budu manje agresivni. Znam, frustracija je zaista jedan nepovoljan i negativan osjećaj i on je sasvim razumljiv kad se trudimo, a ne ide nam. Zato je bolje priznati da imamo neki problem, pa će onda i ljudi oko nas, vjerujem u to, biti fleksibilniji i u svakom slučaju susretljiviji da nam pomogne razumjeti ono što govore. PS za kraj. Ako vam se ovaj moj monolog nije dopao, stisnite ne sviđa mi se. Ako jest, stisnite sviđa mi se. Slovovi. Pretplatite se. Besplatno je.